Livaković ovdje kao vratar apsolutno ima sva prava ući i postaviti se na način kako se treba postaviti u odnosu na napadača. On je podigao ruke, proširio je desnu nogu na proširio bujam tijela svojom desnom nogom i tu desnu nogu pustio je na tlo puno prije nego što je uopće do kontakta došlo. Drugim riječima, došlo je isključivo do sudara. Znači, on nije svojom nogom srušio napadača, već je on svoju nogu pažljivo, pogledajte, spustio na tlo puno prije. I on se, igrač se jednostavno zaletio u putanju u kojoj se Livaković nalazi, ali vratar smije biti u putanji iz koje dolazi lopter, to su prava vratara u kaznenom prostoru. Livaković nijednu radnjom nije učinio i srušio igrača. Ako neko dolazi eventualno u zabludu da je taj napadač potencijalno mogao doći do lopte koju je gurnuo sa desnu stranu, nije mogao. Jer opet kažem, napadač, obrambeni igrač, odnosno vratar, smije biti u toj putanji i jedina stvar je bila napadača da ga zaobiđe, a u tom trenutku on ga ne bi mogao zaobići jer je lovren došao sa desne strane. Koliko god to bilo uživo brzo i mogu shvatiti čak djelomično još sata da je to na neki način karakterizirao kao kazneni udarac, ali ako pažljivo pogledate i analizirate, Livaković je učinio upravo sve ono što je vratar trebao. Postavio je na vrijeme dole nogu i došlo je do sudara. Sudar se ne kažnjava kaznenim udarcem.